Večeras mi je bilo izuzetno zadovoljstvo ovdje na Zadarskom forumu predstaviti kandidate Hrvatske demokratske zajednice u 9. izbornoj jedinici, pobjedničku izbornoj jedinici za Hrvatsku demokratsku zajednicu iz Zadarske županije, Šibensko-kninske, Ličko-senjske i dijela Splitsko-dalmatinske županije. Činjenica da su na prvim mjestima ovih lista dvije izvrsne kolegice dokazane i na razini Vodica i ovdje na razini Zadra, te iskusni kolege, saborski zastupnici, aktualni ministri, bivši ministri, župani, načelnici, gradonačelnici, branitelji. Mislim da smo napravili vrlo kvalitetan miks ljudi koji su prepoznatljivi u svojim sredinama i koji će pomoći HDZ-u da još jednom unese uvjerljivu pobjedu u 9. Kad je riječ o izjavama predsjednika vlade Srbije Vučića jučer u Gradini, želim ponoviti da je Hrvatska članica Europske unije i Sjevernoatlantskog saveza, da je ispunila visoke kriterije i standarde najviše koje se očekuju od europskih zemalja kada pristupaju tim demokratima. Srbija je tek na tom putu. Srbiji predstoji i pravo suočavanje sa prošlošću, osobito recentnom prošlošću iz vremena agresije velikosrpskog Miloševićevog režima početkom 90. godina, kojim je nažalost i aktualni premijer tada u nekoj drugoj ulozi, u nekoj drugoj stranci dao svoj odgovor. Ono što želim Hrvatsku koja gradi kvalitetne odnose sa svojim susjedima, ali i politiku čistih rezultata. Hrvatska neće dopustiti, osobito buduća HDZ-ova hrvatska vlada, da Srbija sa svoje strane kontinuirano provocira i tražit ćemo izmjenu zakona kojeg imaju o procesiranju ratnih zločina i nadležnosti njihovih državnih institucija. Zaštitit ćemo pravnu sigurnost hrvatskih branitelja. Ovaj slučaj sa zadržanim našim državljaninom Hlobikom još jednom pokazuje koliko je ta tematika osjetljiva i koliko moramo inzistirati da se to pitanje riješi. Poručujem Srbiji da spuste tonove, da otvorimo dijalog, ali isto tako vrlo snažno poručujem da će Hrvatska demokratska zajednica, ja kao njen predsjednik, uvijek čvrsto štititi naše nacionalne interese u okviru našeg međunarodnog položaja, a to je članica Europske unije i NATO. Hvala.